Ne, premijer nije naravno prejudicirao bilo kako rješenje, na koncu to je pravosudni, to je stvar pravosuđa Grčke, ali s obzirom na da je 102 hrvatska državljana, sigurno da će treba napraviti istragu i vidjeti zapravo odgovornost počinitelja. Sigurno da pretpostavljamo da nemaju svi znači jednaku krivnju. Ona se mora naravno dokazati istragom. Tu postoji jedan prijedlog optužnice koji je podiglo tužiteljstvo i o tome se treba očitovati tročlano sudsko vijeće. Postoje kvalifikacije, zločinačko udruživanje, nanošenje teških tjelesnih ozljeda, uništavanje imovine, izazivanje eksplozije s predumišljajem itd. I sada treba sudsko vijeće odlučiti o tome treba li pokretati, je li potrebno pokretati ili obustaviti kazneni postupak ili pokrenuti prekršajni postupak, odnosno neke oslobode. Znači, tri su razine ovdje odluka. Znači, to treba sada istražiti.